Dobar dan, nalazimo se na štandu Tekstilno-tehnološkog fakulteta u Zagrebu. Specifičnost našeg fakulteta je u tome što imamo dva smjera, znači inženjerski smjer i dizajnerski smjer. I između ta dva smjera imamo industrijsko inženjersko dizajn, što je kombinacija inženjerskog i dizajnerskog smjera. Znači na samom upisu na naš fakultet moramo se opredijeliti, želimo dizajnerski dio, želimo se u svom životu baviti samo dizajnom ili želimo ići na inženjerski smjer jer ćemo se baviti inženjerstvom, programiranjem, projektiranjem, pređa, tkanina i tako dalje. Da, inženjer, IDTO, znači industrijski smjer, to je kombinacija dizajna i inženjerstva, znači imate određeni broj kolega koji se bave dizajnom i određeni broj kolega koji se bave inženjerstvom. Za upis na naš fakultet za inženjerski smjer potrebni su dobri rezultati na državnoj maturi, izborni kolegi mora biti kemija ili fizika, obaveze za položiti, matematika na nižoj razini mora se uraditi preko 60%. Za dizajn potrebno je imati na izborni prep državnoj maturi likovnu kulturu, a ima, još je potreban prijemnik koji se vrši na našem fakultetu. Na prijemnom će biti, ne znam, mrtva priroda ili nešto. Ja bih svakog srednjoškolca pozvao da upiše naš fakultet iz razloga što je to najbolji fakultet na Zagrebačkom sveučilištu, barem po mom mišljenju. Znači, fakultet koji će vas uputiti u život, koji će kad završite imat ćete gdje zaposliti, jer tekstilna industrija nije što mediji prezentiraju, tekstilna industrija puno šire od toga. Ako uzmemo sam primjer aviona, u avionu najviše ima tekstila, počeš autoindustrije pa nadalje, tako da tekstilna industrija ima budućnost. Za razliku, to što se u medijima predstavlja konfekcija, propada konfekcija, činjenica propada, sigurno nemamo velike budućnosti ni u Europi, tako ni u Hrvatskoj, ali avioindustrija, autoindustrija ima velike budućnosti.